Pozivamo predstavnika organizacijonog odbora, druga Željka Kovačića, da pozdravi, da uzme riječ u ruku. Drugarice i drugovi, koristim prigodu da na drugom susretu i druženju sve vas u starim sportovima pod nazivom Podravina i Slavonija najsrdačnije pozdravim i zaželim dobrodošlicu. Iskreno i otvorena srca pozdravljam sve učesnike ove kulturno-sportske manifestacije kao takmičare, pokrovitelje, supokrovitelje, predstavnike društveno-političkih organizacija, mjesne zajednice i općine. Želja nam je da ova kulturno-sportska manifestacija proteče još većem zbližavanju, da bude izraz punog amaterizma i ljubavi za one tradicionalne vrijednosti koje nas istinski povezuju u plemenitim nastojanjima. Mi ovaj susret organiziramo u vremenu naših različitih društvenih teškoća, ali smo uvjereni da iz njih ima izlaza jer su naše stvaralačke i snage, sposobnosti, volje i želje u mogućnosti da sve teškoće radom i zalaganjem prebrodimo. Otvaram ove igre i natjecanja i svima želim puno sportskih uspjeha, radosti, sreće s našim humoristima Balogom i Novoselom, kojima predajem palicu pravde i regularnosti s kojima će pratiti ova natjecanja na osnovi onih pravila kako to mora biti. Hvala vam lijepa.